Posljednjih godina klimatska situacija na planetu postaje sve katastrofalnija. Svatko se treba informirati i otvoriti oči za ono što se događa s našim domom. Nudimo vam kratki pregled događaja od 24. veljače do 1. ožujka. Kina. U Šangaju su 26. veljače zidovi i strukture gornjih katova nebodera, koji se smatra najvišom zgradom u Kini i trećom najvišom na svijetu, prekriveni slojem leda nakon naglog pada temperature. U Šangaju se prvi put u više od 150 godina meteorologije pojavila ledena kiša. SAD. Nenormalna količina kiše pala je u Nacionalnom parku Dolina smrti u Kaliforniji, najsušnijem mjestu u Sjedinjenim državama i jednom od najsušnijih mjesta na svijetu. Palo je toliko oborina da se bazen vode u Nacionalnom parku, koji je obično suha slana ravnica, privremeno pretvorio u jezero. Mongolija. Obilne snježne padaline, hladnoća i mećave pogodili su Mongoliju. Više od 80% teritorija zemlje prekriveno je snijenim. Visina snježnog pokrivača ponegdje je prelazila 1 metar. Više od 150.000 ljudi pogođeno je ekstremnim vremenskim uvjetima. Od toga 62.500 djece. U zemlji je sve češća opasna pojava uginuća stoke. Ovo je prirodna katastrofa u pastoralnim krajevima, u kojima stoka ne može pronaći hranu ispod snježnog pokrivača. I veliki broj životinja umire od gladi i hladnoće. Situacija je jako teška. Kraj veljače već je više od 2 milijuna grla stoke uginulo od gladi i iscrpljenosti. Italija. U Italiji je u dva dana pala količina oborina jednaka tromjesečnoj normi. Najviše je pogođena regija Veneta, gdje je proglašena crvena uzbuna zbog katastrofalnog porasta vode. Na sjeveru zemlje, oko Vičence, obilne kiše i topljenje snijega dovele su do katastrofalnog porasta vode, poplavivši mnoga područja. Vlakovi su stali između Vičence i Padove. Videozapis vodonepropusnog prozora, koji pokazuje previsoke razine vode u regiji, postaje viralan. Povijesni most Ponte Sisto, izgrađen u 16. i 17. stoljeću, zatvoren je i prijeti mu uništenje. Jezero Garda premašilo je maksimalnu napunjenost. Razina vode nikada nije bila tako visoka u posljednjih 27 godina. Bolivija. U noći 25. veljače jaka kiša i tuča pali su u okrugu Cochabamba. Najmanje 100 domova poplavljeno je zemljom, blatom i kamenjem. Njih 20 potpuno je uništeno. Načelnik ove općine, Cezar Aljupo, kazao je da tragedija ovakvih razmjera nikada ranije nije viđena. Kolumbija. Potres magnitude 4 po Richterovoj skali probudio je stanovnike Antipokije rano ujutro 28. veljače. Stanovnici su prestrašeni glasnim zvukovima koji su se čuli tijekom potresa. Tlo je doslovno škripalo, komentirali su stotine stanovnika nakon potresa. SAD. Jaki vjetrovi i vrlo suhi uvjeti potaknuli su najveći požar povijesti Teksasa. Izbio je 26. veljače i proširio se nevjerojatnom brzinom, spalivši površinu od 2 nogometna igrališta u sekundi. Vatru je izuzetno teško gasiti. Samo 15% požara je stavljeno pod kontrolu. Do 1. ožujka već je uništeno oko 500 objekata. U požaru je smrtno stradalo 2 čovjeka. U samo 5 dana spalio je više od 1 milijun akri zemlje. Opožarana mjesta vidljiva su iz svemira.
Rusija. Tjednu od 24. do 26. veljače snježni nanosi formirali su se na 68 dionica cesta u regiji Rjazan. Ukupna dužina nanosa je 701 km. To je 372 km više od godišnjeg prosjeka. Zbog neuobičajene vremenske pojave, kakva se nije dogodila u posljednjih nekoliko desetljeća, nema prometne povezanosti s nekim naseljima, izvijestilo je Ministarstvo prometa Seležanske oblasti. Na Bornilskoj cesti obitelj s malom djecom ostala je zaglavljena u automobilu dok joj je traktor probijao put. A takvih situacija nikada nije bilo. Svaki od vozača je ostavio svoje automobile i otišao kući pješke. Europa. Zemlje sjeverne i jugozapadne Europe 22. i 23. veljače pogodilo je najjače nevrime od početka godine. Meteo Franciju je nazvao Oluja Louis. Od katastrofe su najviše stradali stanovnici Francuske. Maksimalni udar vjetra od 138 km na sat zabilježen je u Grua. Dok je zahvatila cijelu zemlju, Oluja je uzrokovala i opsežne poplave. Oštećeno je 90.000 kuća, zaustavljen je željeznički promet. Jedan čovjek je poginuo, a 11 ih je ozlijeđeno. Osim toga, oko 3.000 ljudi evakuirano je u departmanu Saint-Denis. U Belgiji je Oluja izazvala značajnu štetu, uključujući drveće koje je padalo na automobile. U Velikoj Britaniji rijeke su se izlile iz korita blokirajući ceste. Posljednjih 5 dana jake kiše ostavile su polja jedva vidljiva. Poljoprivredno zemljište diljem zemlje počelo je nalikovati jezeru. U Norfolku su životinje bježale na uzvisine kako bi izbjegle ledenu vodu. Oluja s jakim vjetrovima u Švedskoj srušila je krov glavnog željezničkog kolodvara u Göteborgu. Nestalo je struje i privremeno prekinut željeznički promet u drugom po veličini gradu u zemlji. Oko 4.000 ljudi ostalo je bez struje na zapadnoj obali Švedske. Ovo su samo neke od katastrofa koje su se posljednjih tjedana dogodile na našem planetu. Ostanite s nama kako biste bili u tijeku s događajima, a time i osigurali sigurnost i zaštitu svoga doma i najmilijih. Ako želite saznati zašto se klima tako brzo mijenja i kako izbjeći globalnu katastrofu, pogledajte forum Globalna kriza, odgovornost.